Sanacija na poplavljenom području i dalje je u tijeku. Prije nego što se uživo uključimo u Zadar, pogledajmo kako je to sve danas izgledalo. Od ranog jutra pumpe neprestano rade. Ispumpavali su se podrumi obiteljskih kuća u zapadnom dijelu Zadra. U samo jednom satu u Zadru je sinoć palo 77 litara kiše po četvornom metru. Vatrogasci kažu radimo Sizifov posao. Samo u prvom dijelu dana obavili su 27 intervencija. I imamo snažan dotok tih podzemnih voda i dok to ne stane, dok se one ne povuku, pumpanje će biti otežano. Ovo je vapa, svaki put kad dođe velika kiša, naplok dođe i ja sam poplavljen. Od jutra do mraka, evo ja moram raditi, ja cijelu noć nisam spavao. Poplavljena područja jutros je obišao i gradonačelnik. U tim uvjetima zasićenosti voda i da se voda dize još iz zemlje, praktički teško ovo možete i sanirati odjednom, jer vjerojatno će morati proći par dana da sama vrijeme i prestanak oborina napravi svoje. I na Dugom otoku nevjerojatne scene. Na tlo se s brda srušilo između 60 i 70 kubika zemlje. Nedaleko od Nina, brod na cesti. Nabujala rijeka i izbacila ga je van. Nevrijeme je napravilo golemu štetu u Ninskoj solani. Do posla su jutro sišli bagerom. Šok je bio kad smo vidjeli da nam je kapiju odnijela voda i onda možete misliti kolika je to bujica tokom noći bila kad je jednostavno ono željeznu kapiju maklo sa vrata. Ono, a onda kad smo došli tu, kad smo vidjeli koliko je vode ušlo u naše prostore, u skladišta, stvarno ono, prizor bio nestvaran. Slične scene prolazili su i 2017. koja se pamti po velikim kišama, a šteta će se sanirati još danima. Od noća se ja sam stavio ove pumpe po kiši i sve. Vidite, to su moje pumpe, još imam dorije. Dvije pumpe, ono se zva njih, sad su, prije su došli ima dva sata, sada rad neprosto ovo, tamo smo ispumpali sada ovo ovdje, ka, i evo, to je to. Cijeli dan, još nisam ni ručan, nisam ništa usastavio. Na zadarskom području pale su 164 litre kiše po metru četvornom u posljednja 24 sata, što je rekordna dnevna količina oborina za ožujak. U Zadru naš